Δύο νοτσιάς νεκ σβεστάνε νεκ μηνικόουνου νε ζαμούτι γιουτρός μη σε όνα μούτιλα. Ova Uno moja jedina je zapravo pjesma koja je izašla na mom prvom albumu koji sam dugo, dugo radio, punih šest godina. On je izašao prošle godine u maju mjesecu otprilike u BHT produkciji. Međutim, nedavno sam promovirao novu pjesmu kojom sam negdje i najavio malo drugačiji muzički izražaj. Pjesma se zove, onako malo šaljiva je, Baraba mekog srca. I eto, za dva i pol mjeseca ona je već postala vrlo slušana. Snimanje spota smo povjerili do sada najbolje ekipu s kojom sam sarađivao, definitivno. Na čelu sa Sulejmanom Muratovićem. Njegova ekipa dolazi iz Tuzle. I naravno iz Sarajeva se sa njima spaja Adnan Branković sa svojom ekipom. Tu je još puno, puno ljudi. Snimati spot u Bosanskoj Krajini zaista nije teško, pogotovo kad na raspolaganju imate ekipu kao smo mi imali ova dva dana. Posebno kad imate na raspolaganju prirodne ljepote kao što ima Unsko-sanski kanton. Mi smo za snimanje ovog spota odabrali neke ključne destinacije koje su prije svega interesantne turistima, koje smo htjeli pokazati kako bi doprinijeli i rijeci Uni i očuvanju rijeci Una, ali pokazali sve obe ljepote Unsko-sanskog kantona. Neke od destinacija su destinacije na koje se upravo sad nalazimo, a to je Srbački Bug, zatim Kostavski Bug, Stari grad Ostrožac i Bosanska Krupa. Naručioc ovog spota je u stvari Info Business Centar, kojima se ovom prilikom zaista puno zahvaljujem. Naravno, tu je udruženje ABC, bez kojeg ne bismo uspjeli da realiziramo ovako predivan spot, sa svom tom logistikom koju su nam oni pružili. Da sada pojedinačno ne nabrajam ljude, ali zaista jedna velika ekipa. I ja sam bio zatečen kada sam svu tu opremu i tako sve to grandiozno vidio na setu. Iskreno, prvi put se srećem sa ovoliko brojnom ekipom. Da nam ruža miriše, da nam duša stiše, Uno moja jedina. Da nam ruža miriše, da nam duša ustiše, da nam ruža miriše, da nam duša ustiše.